Inače, ispod svakog mog videa u opisu niže je pisani recept, popis sastojaka, savjeti i postupak. Ovaj video ima i titlove ako više volite čitati na više jezika, ali titlove morate uključiti u opcijama videa na YouTube. Ovako pripremljena riža je zaista fantastičnog okusa, vjerujte mi. Ali ona može biti i vege, bez mesa. Međutim, ovako u kombinaciji sa kotletima postaje odlična ideja za ručak, koju bi baš svatko znao pripremiti. Vrlo jednostavno. Stvarno bi volio kada bi pripremile na isti način kao ja u videu koji slijedi. 250 grama riže oprati i namočiti pa ostaviti da tako stoji do upotrebe. Kilogram kotleta, odnosno kremenadla, posoliti i popapriti obje strane. $20 grama senfa, premazati samo jednu stranu, dobro utrljati. 3 rajčice srednje veličine ili paradajza. Podesiti srednje jaku vatru, dodati 1 decilitr vode i pričekati da zakuha. Lagano pritisnuti odozgora i kuhati poklopljeno oko 4 do 5 minuta. Maknuti kožicu koja se sada vrlo lako skida. $10 grama šećera, ja sam stavio smeđi šećer. Malo sušenog ili još bolje svježeg bosnika ako imate kao opcija. Svježa rog, crvena paprika, slatka, može i babura. Tikvica, barem 250 grama težine, može i više. 250 grama smeđih šampinjona. 3 češnja češnjaka, 1 luk srednje veličine nasjeckati. Tikvicu i papriku narezati na kockice, a gljive na tanke ploške. Lim premazati sa 2 žlice ulja, pa dodati sjeckani luk, rižu oprati i ocijediti, pa rasporediti preko luka. Posoliti ravnomjerno posvuda, oko 7 grama soli ide. Samo kao savjet da podsjetim, ova riža bude odličnog okusa i bez mesa. Objavio sam video prije nekih godinu ili 2 dana, ne mogu se sada sjetiti. Staviti peći na 200 stupnjeva 40 minuta bez ventilatora. Ako ćete koristiti ventilator, tada peći pola sata na 180 stupnjeva sa uključenim fenom. Dobro promiješati pa vratiti natrag meso. Okrenite ga na suprotnu stranu. Vratiti natrag u pećnicu, naravno bez folije, negdje oko 15-20 minuta na istu temperaturu. Meso možete jednom okretati po potrebi do 2 puta. Posipati sa sjeckanim listićima svježeg peršina i jelo je spremno za posluživanje, uz neku salatu. Stvarno je prefino, siguran sam da ćete biti prezadovoljni, bilo bi mi baš drago da isprobate ovaj recept.